Ovdje, ti prvi. Može. Sad imam jedno zrno kokica. Balavac. Prestani se smijati. Vidim što imaš. Imam malu kantu. Nije loše. Izgleda ukusno. Ostaješ samo ti, Vivian. Toliko kokica. Ovdje je cijela planina. Nikad nisam vidio ništa slično. Prestani buljiti u moju hranu. Tvoje je. Bojim se da ću ovo brzo završiti, ali to me neće spriječiti da uživam u trenutku. To je ono što život čini vrijednim življenja. Što radiš? Petre, pokazujem ti što su to dobre manire. Znam da ih baš ne poznaješ dobro. Zato gledaj i uči. Trebat će mi vilica i nož. Super. Uz njihovu pomoć mogu pažljivo izrezati kokice na nekoliko dijelova. S izvrsnim okusom. Odlično! Možeš li malo ubrzati? To je to. Gotov sam. Nisi me trebao tako odbaciti. Žao mi je. Gdje su nestali tvoji maniri? Uf, nisam kao ti. Ne trebam sve te stvari. Samo ću jesti svoj ukusni kokice. Bože, tako su hrskave. Stvarno možemo primijetiti koliko su svježe napravljene. Samo nedostaje dobar film. Jesam li sve to tako brzo pojeo? Nisam ni primijetio. Pa, ostao je samo jedan komad. Vrijeme je da završim. Ovo je moja prilika. Ne smijem je propustiti. Što si učinio, Petre? To nije fair. To su bile moje kokice. Nisam mogao odoljeti. Bilo je tako blizu mene. Hajde, Vivian. Sada ti. Mljac! Baš sam sretan. Ovo je kao san koji se ostvario. Što sada? Ugrizla me za prst. Kakva noćna mora. Oh, sve je crveno. Mislim da trebamo... Udružimo snage. Bez kokica. Vratimo se. Jesi li čistačica? I približimo se. Što je moguće? Upali to, Mary. Spreman sam. Proces je počeo. Sve radi. Uskoro ćemo imati sve kokice. Ovo je super. Volim sudjelovati u zlim planovima. Ne razumijem. Gdje ide moja kokica? Odmah isključi usisavač. Ukrala si moju kokicu. Vivian, zadaješ mi glavobolju s tim vikanjem. Uzmi svoj kokit. Super, izbacili smo je iz igre. Sada nam nitko neće smetati. Krenimo. Ovaj put spremna sam prvo podići nogu. Vau, paketić gume za žvakanje? Ne bih mogla biti više oduševljena. Ne čekam. Želim je pojesti ovdje, sada odmah. Nekoliko komada odjednom? To mi sasvim odgovara. Vau, nevjerojatno. Čekaj, Vivian. Prvo svi moramo pogledati. Vau, puno žvakaće gume. Ovo nisam očekala. Oh, slatko. Zid od toga. To mogu lako riješiti, ali još ne mogu razgovarati s njom. Oprosti, potpuno sam zaboravio. sam da Peter nije Vrlo provjerio čudno. svoj dio. Nisam ni ja. Sada da vidimo što imam. Vau, kako je sve ovo stalo ispod poklopca? Ne mogu vjerovati da ovo ide. Ostao sam bez riječi. S koje god strane pogledali, sve je to... Moramo se riješiti svega suvišnog što prije. Samo ću se riješiti repera. To je bilo lako. Umirem od želje da žvačem malo. Nema šanse. Neću dijelit ni s kim. U redu, vidi. Ljuta sam na tebe. Sjedi i čekaj dok pojedem svoju žvakaću. Baš savršeno. Wow, nigdje ne žurim. Pokušat ću napuhati veliki balon. Pitam se što će iz toga ispasti. Za sad ne izgleda baš dobro. Nešto nije u redu s ovom žvakom. Ne radi kako treba. Smislit ću što mogu učiniti. Trebam pumpicu. Gledaj, to je sada bolje. Moj plan uspijeva. To je prekrasan balon. Stavit ću ga na štap i čuvat kao igračku. Izgleda stvarno cool. Dobar crtež. Sviđa mi se Vivianin balon, ali sigurno mi ga neće htjeti dati. Pa, morat ću biti kreativan. Sve je u preciznosti. Što nije u redu? Pukao je. Oprosti, Viviane. Htjela sam se malo zabaviti. Nepristojno. Bolje ti je da pojedeš svoju žvakaću. To ću sada napraviti. Tako je ukusna. Nemoguće je zaustaviti se. Sada je moj red da pušem mjehuriće.
Ovo je tek početak. Trebam se malo zagrijati. Kako to radi? Sad je moj red da uskočim. Mary, nisam zaboravila što si napravila. Što se dogodilo? Ne vidim ništa. Zašto mi je lice prekriveno žvakačom gumom? Po mom mišljenju, ta boja ti jako dobro stoji. To je film. Jadne moje obrve. Moram ih ponovno zalijepiti. To ne izgleda baš dobro. Dobili su mi se obrve. Peter, tvoj red je... Čekao sam ovaj trenutak. Moje ruke posežu za žvakačom gumom i ne mogu ih više zadržati. I zašto bih? Uostalom, sve je ovo moje. Ima toliko žvakače gume, jedva stane u moja usta. Ali nema veze. Mislim Mogu da ja će to. ovo loše završiti. Nemoj dramatizirat, Viviane. Sve je pod kontrolom. Ali ovo, vidiš li to? Draga Petri, dosta je. Bitka se uskoro... Praska. Biće tako teško! Bila si u pravu, Mary. Uzrokovalo je pravi prasak. Pomoć! Izgledaš kao pauk zapleten u Javi vlastitu se. mrežu. Zapeo sam. Ne znam. Sad idem prvi. Keksi i mlijeko. Zašto ih je tako malo? Ima samo jedan keks. Ovo mi se uopće ne sviđa. Ti otvori svoj. Imam veću porciju. Super. Sretan sam. Volim kekse i mlijeko. Znači, Mary ima ogroman dio. Podigni poklopac. Ima 100 kolačića i ogromna čaša mlijeka pride. Volio bih biti na tvom mjestu, Mary, ali moram se zadovoljiti ovime. Umočavam svoj keks u mlijeko. Mislim da mi se sviđa. Izgleda vrlo ukusno. O da, to je sjajno. Nisam razočaran. Vrijeme je za još jednu kupku u mlijeku. Ipak. Ne, ispao mi je jedini keks. Možda ga još možeš dobiti? Ne mislim tako. Ponekad je stvarno droljast, Petre. Što radiš? Popit ću sve mlijeko, a onda ću se posvetiti svom keksu. Imaš mliječni brk. Ukusno. Odlično. Petre, smiješan si. Hvala na komplimentu, Vivian. Vrijeme je da se posvetiš poslu. OMG, ovdje ima toliko glazure. To je divno. Mislim da ću uzeti malo mlijeka. I meni je kolačić pao u čašu. Joj. Iako, možda je tako bolje. Pogledaj što se dogodilo s mojim mlijekom. Sada je skroz čokoladno. Što radiš, Viviane? Pripremam najukusnije piće na svijetu. Svi sastojci su prikupljeni i izmiksat ću ga u šejkeru. Cool ideja. Dobar posao. A sada da vidimo što imam. Trebam uliti svoj koktel u lijepu čašu. Ovo će biti u redu. Izgleda vrlo čokoladno. Sviđa mi se to. Dodat ću slamku i kišobran i onda ću ga probati. To je čak bolje nego što sam očekivao. Nevjerojatan okus. Ne mogu to opisati riječima. Lijepo. Zavidim ti. U svakom slučaju, ovo je beskorisno. Važna je stvar okus i želim to sada u potpunosti uživati. Idi naprijed, Mary. Spreman sam. Ne znam odakle početi. Ovdje ima toliko kolačića. Pokušat ću s nekoliko. Prezgodan? Ni ne pomišljaj na to? Već si pojela svoju. Sve ovo ide meni. Ne, ispao mi je keks. Čini se da si u pravu. To je tvoja krivica. Mislim da je pao u moje mlijeko, pa još nije sve izgubljeno. Sad imamo priliku, Vivian. Vrijeme je da naučimo Mary lekciju. Što radiš? Prestani. Cijeli sam mokar zbog tebe. Što moj unuk želi? Pomfrey! Odlično. Skuhat ću najukusnije krumpire. Prvo, trebate uliti Ulje u tavu i sada nareži krumpire i isprži ih kako treba. Bako, ne izgleda baš kao pomfrit. Za najbolje. Onda ću pobijediti u ovoj rundi. Dakle, ogulit ću krumpire. Nije ispalo baš dobro. Trebamo poseban guljač. Sad će raditi. Da.
Tako trebaš rezat krumpire. 1, 2 i gotovo je. I nitko ne radi pomfrit u tavi. Uostalom, ovo je friteza. Stavimo krumpire i pržimo ih u ulju. Evo ga. Samo pogledaj ovu zlatnu koru. Odlično. Gdje su moji krumpiri? Jesam li ih sve ogulio? Što da radim? Ne brin, draga. Ali, što su krumpiri bez umaka? Kečap nije za mene. Ja sam kuhar. Svi najbolji kuhari zalijepite sami. Pa, evo remek dijela. Savršeni pomes frites. Svi su već ispržili krumpiriće, a ja imam ove ljuske. Što da radim? Znam. Zašto patiti ako možeš jednostavno naručiti dostavu? I evo krumpira. Domaći krumpirići francuski. Riža od šefa kuhinje. Wow, tako puno ukusnih stvari, osim ove. I ovaj krumpir izgleda ukusno. Probati ću. Kako je ljuto. Ne želim ljuto. Što imamo ovdje? Ukusno. Sviđaju mi se ove pomfrit. Juhu, pobjedio sam. To je to. Dakle, što sada kuhamo? Na kajganu. Jednostavno. Svako jelo treba biti kuhano s ljubavlju. Zato će moja kajgana biti u obliku srca. Trebaš ispeći kobasice, a zatim razbiti jaje. Ispalo je baš divno. Što je vatra veća, brže će se ispeći, zar ne? Štednjak na maksimum, a sada jaje. Ljuska je pala. Možda neće biti primjetno. Čak je i bolje ovako. Ne, još uvijek se vidi ljuska. Moramo nešto smisliti. Promiješat ću. O, dušo. Očito je nešto pošlo po zlu. Onda ću dodati mlijeko. Sada definitivno ništa ne vidiš. Gledaj i uči. Ovako kuhaju pravi kuhari. Dolje stavom. Trebat će nam toster. Nasjeckat ću luk i češnjak. Zatim avokado. Pomiješat ću sve zajedno. Odlično. A sada ću koristiti blender. Ispalo je odlično. Treba namazati na tost. Baš tako. Sada je vrijeme za jaje. Jedno će biti sasvim dovoljno. Razbit ću ga u zdjelu. Stavite zdjelu u lonac s kipućom vodom. To je kakvo divno jaje sam dobio. Ostaje samo lijepo poslužiti jelo. Nevjerojatno. Završni dodir. Kao to. Wow, ispalo je stvarno cool. Ja trebam poslužiti jelo. Dim kečapa Naravno i senfa. hoću. Draga, jesi li sigurna? Spreman? Vidjet ćemo. Ne izgleda... Dobro što? To je bilo teško. Ovaj petak. Ema, to je definitivno tvoje. Dolje s vilicom. Želim kopati. Uz moje hlače. Ukusno. Hvala. A što imamo ovdje? Izgleda zanimljivo. A okus? Da, nešto čudno. Baka je definitivno pobjedila. Unuku, tako sam sretan. Što ćemo kuhati ovaj put? Picu. Pizza? Nešto komplicirano. Kako da je skuham? Vjerojatno treba mjesiti tijesto. Uspjelo je. Ili možda ne. Zašto je tako ljepljivo? Pa, imam ideju. Uzmi moj novac, draga. Hvala ti, bako. Ali što je s tobom?
Nije važno. Treba će mi novo tijesto. Sve što trebaš napraviti je pomiješati nekoliko sastojaka. I ulit ću gotovo tijesto u vruću tavu. Ispast će prekrasna baza za picu. Zatim ću staviti kečap i dodati zdravo povrće. I malo sira. Dok tamo ostaje samo čekat. Da, tko tako kuha picu? Poseban kuhar. Potreban je kukuruzni brašno za bazu. Samo profesionalci poput mene to znaju. Zatim zamjesite tijesto. I sada trebamo oblikovati baze. Da to učinimo, poletimo... Tijesto, wow. Hajde, leti. I moj je takav. Ups, palo je. Pa, sada je sve prljavo. Kako to popraviti? Znam. Malo prikrivanja neće škoditi. Malo kečapa. Malo maslina sljedeće. Papar i kobasice. I sada možeš sve preklopiti. I naravno, pritisnite ga dolje. Kakva noćna mora. Volio bih da to nisam vidio. Dolje s povrćem. Umak od rajčice, peperoni i sir. Ništa suvišno. A sada ću staviti picu u mikrovalnu. Neka se peče. Ispast će nevjerojatno dobro. I mikrovalna pečnica. Toster će biti dovoljan. Htjela bih ga napuniti. Da, nije ispalo kako sam očekivala. I činija se into savršeno, a memojkim drugarija nije moglo biti. Evo moje pice. Evo moje. I moje remek dijelo. Pa, da pokušamo. Čini se da me netko htio otrovati. Ovo je strašno. Evo ga. Ali ovo izgleda dobro. Pokušat ću. I prilično je ukusno. Wow, ova pizza je jednostavno savršena i najukusnija. Ovo bi moglo pobijediti da nisam ja. Hajde. Želim palačinke. Ja sam majstor za palačinke. Lako. Pojačat ću vatru. Odlično. A sada pažljivo. Izli tijesto. Vrlo je važno okrenut ga na vrijeme. Ne razumijem zašto biste pravili puno malih palačinki ako možete napraviti jednu veliku. Osim toga, obična palačinka je dosadna. Ali s gumama to je baš odlično. Gumi bomboni su se rastopili. Da, tko bi rekao? U redu, napravit ću još jednu palačinku. Ovaj put s M&M's. I još jedan s višebojnim mrvicama. I preliti ću javorov sirup po palačinkama. I dobri su. Pa, ne smijemo zaostajati. Znam, ako dodate nutelu u tijesto, tijesto će biti čokoladno. Glavno je dobro izmiješati. I stavit ću komadić čokolade u sredinu. Sjajno. Čokolada se topi točno u sredini. Okreni je. Pričekaj malo. Odlično. Bobice za ukrašavanje palačinki. A sada ću preliti sirup od jagode na vrh. Samo prekrasno. Izgleda savršeno. Spreman? Najbolje palačinke na svijetu, moje se najviše sviđaju. To ćemo saznati. Odvratno je. A bakine palačinke? Ukusno. Dakle, što je kuhar pripremio? Super! Ali baka je ipak pobjedila. Zar ne?